Svi su filmovi podnaslovljeni na hrvatski jezik i popraćeni čitanjem podnaslova kako bi i najmlađi mogli uživati. Imamo i Pulicu, dječje matineje, imamo radionice, dobar stari profesor Baltazar. Ove godine je jedna nova Camp Red radionica koja nam dolazi direktno iz LA-a, iz Velike Britanije. Jedna vrlo, vrlo nova, suvremena digitalna radionica za najmlađe, jer su filmaši i ljudi koji rade tehnologiju odlučili da zapravo treba najmlađima što prije izaći u susret i predstaviti nove tehnologije. Matineje traje od 13. do 19. srpnja u Kinu Vali. Svi filmovi počinju u 10 sati, dok će se Boško Buha emitirati u 19 sati. Popularna Pulica rezervirana je za čudovište sa sveučilišta 27. srpnja s početkom u 22:15 i to pod vedrim nebom u areni. Pulica ove godine uz međunarodni program festivala predstavlja sve zemlje Europske unije. Imamo 6 dugometražnih filmova i 7 kratkometražnih filmova. Tradicionalno imat ćemo crtiće na Portarati, da klinci mogu nakon vatrometa i tijekom tjedna se pripremati za ono finalno veće u areni. Glazbeni program 60. Pule žanrovski je sastavljen od grupa i izvođača koji isprepleću raznovrsne glazbene pravce. Pa će se na repertoaru naći različiti utjecaj i ska i panka i roka, rokabilija, soula, džeza. Prvi je na programu 12. srpnja, znači dan prije početka međunarodnog programa. Baš započinjemo se jednim međunarodnim izvođačem, a to je Elvis Jackson. Oni će nastupiti u Čirkulu. Na dan svečanog otvorenja ispred arene će nastupati Puhački orkestar grada Pule s filmskom glazbom. Onda će svakodnevno, znači, u Čirkolu, redom od nedelje ići Svadbas, Damir Kukuruzović, Kawasaki Trip, My Buddy Moose, Be and the Bops, Zoran Predin, zadnju večer ćemo imati DJ-a, a na forumu tri pulska sastava koja će, znači, 208 Day of the Year poznati pod više palicom i Strodea, Dogmu i Čveger. Koncerti će se održati na tri lokacije ispred arene, u festivalskom centru, Čirkolu i na forumu. Ulaz na sve koncerte je slobodan, a broj mjesta u Čirkolu je ograničen.